Poštovani šestaši, došao je trenutak da napokon uronimo u rano srednjovjekovnu povijest i upoznamo se sa tada važnim narodima, državama i vladarima. Na samome početku susrećemo se sa uz Bizant, svakako najjačom državom ranog srednjeg vijeka, a riječ je o Franačkoj. Osnivač Franačke države zove se Klodvig. Ona je nastala u drugoj polovici 5. stoljeća. Vidite da je zaposjedala dobar dio današnje Franačke i današnje Njemačke, a središte te države bio je Pariz. Ono što je značajno spomenuti jest da je Klodvig prihvatio kršćanstvo. Ovdje to vidimo na jednoj slici. Ne možemo sa 100% sigurnošću reći da se to zaista tako dogodilo. Možda je to samo jedna povijesna interpretacija, ali zaista su se događale situacije u kojima bi odrasli ljudi, prije svega vladari, a potom plemstvo, bili stavljeni u krstionicu i kršteni. Zato su krstionice bile veće nego što su danas, jer u srednjem vijeku ljudi su se krstili u odrasloj dobi, kasnije tek kao djeca. Ta veza, ta spona između Franačke i crkve bit će vrlo, vrlo čvrsta i trajaće jako, jako dugo, praktički do kraja moćne Franačke države. Inače, Klodvig je bio kralj iz dinastije ili vladarske obitelji Merovinga. Međutim, kasnije doći će do promjene u 8. stoljeću kada će Pipin Mali, ima zanimljivo dakle ime, novi vladar Franačke, doći iz jedne druge dinastije, a to je dinastija Karolinga. Pipin Malin bit će poznat i po tome što je pobjedio Langobarde na području današnje Italije i omogućio je osnutak papinske države. To znači da sada poglavar kršćanske crkve, papa, je izemaljski vladar, znači vlada svojim teritorijem. To se dogodilo 756. godine. Ipak, Franačku povijest ponajviše obilježava kralj Karlo. Karlo je bio sin Pipina Malog i iako sam nije stekao sposobnost pisanja i čitanja, bio je vrlo inteligentan, obrazovan i zainteresiran za povijest. Upravo taj interes je u njemu pobudio želju za obnovom Zapadnog Rimskog carstva. Kako je kroz njegovu vladavinu Franačka sve više i više rasla, osvajala nova područja, bila uspješna u vojnim pohodima, tako je on dobio nadimak veliki. Njegova je vladavina imala oslonac u franačkim grofovima, nižem plemstvu, koje su upravljali u njegovo ime, ali naravno uz odanost, uz vjernost, znači uz jedan tipični seniorsko-vazalni odnos i uz veliku podršku crkve. Moramo znati da je Karlo Veliki bio uspješan i na području današnje Njemačke i na području novonastalih slavenskih kneževina, kako Velikomoravske, Karantanije, tako i hrvatskih sklavinija, o kojima ćemo govoriti nešto kasnije, a bio je uspješan također i u ratovima protiv Avara i Arapa. O Arapima ćemo nešto više reći sljedeći puta, no moramo znati da su Arapi već u tome razdoblju, a sada već govorimo o 8. stoljeću, uspjeli zauzeti krajnji jugozapad Europe, točnije Španjolsku. Ono što je međutim Karla Velikog silno opterećivalo i pobuđivalo u njemu veliku želju jest upravo obnova toga Zapadnog Rimskog carstva.
800. godine, na sam Božić, u Bazilici Svetog Petra u Rimu, Papa Lav III zaista ga kruni krunom rimskoga cara. Spor je zapravo osim državnog karaktera i crkvenog karaktera. Naime, papa se smatrao jedinim pravim poglavarom kršćanske crkve. Međutim, u Bizantu, Bizantskom carstvu i u njegovom središtu Carigradu djelovao je Carigradski patrijarh, koji je bio vrhovni poglavar Bizantskog carstva, vjerski naravno. Upravo oko toga nastao spor koga slušati, kome se pokoravati, Rimu ili Carigradu. Naravno, Bizant nije bio zadovoljan činjenicom da je sada nastalo novo carstvo koje još k tome uzima naziv Rimsko. Bizantsko je carstvo smatrao da je ono jedini pravi nasljednik Rimskog carstva, na kraju sjetimo se, Bizantsko se carstvo u početku nazivalo Istočno Rimsko carstvo. Zato je nastao rat. U tome ratu koji je trajao 12 godina nije bilo izrazitih pobjednika i sklopljen je takozvani Ahenski mir ili mir u Ahenu. Ahen je inače danas grad u Njemačkoj, a neko vrijeme bio je jedan od važnijih gradova u kojima je prebivao Karlo Veliki. Po tome miru Bizant je pristao priznati Karlu carsku krunu, ali ne rimsku. K tome podijelili su i neke teritorije, a te teritorije, pogotovo značajne za Hrvatsku, možemo svesti na sljedeće. Primorje i otoci su ostali pod vlašću Bizanta, dok su Panonska Hrvatska i Istra ostale u sastavu Franačke. To znači da su prvi hrvatski knezovi bili zapravo vazali Franačkoj državi. Koliko je Karlo Veliki značajan za europsku povijest govori i činjenica da je dobio i ovaj nadimak Veliki, ali i da je u slavenskim narodima iz njegova imena Karlo nastala riječ kral, odnosno kralj, te su oni tako imenovali svoje vladare. Crkvene veze i Karlo Veliki su izuzetno snažne i to se posebno može vidjeti u dvorskoj kapeli u Ahenu, gdje je Karlo dao podići ovu velebnu kapelu sa ovom prekrasnom kupolom. A isto tako, cijelo razdoblje njegove vladavine u povijesti se naziva Karolinškom renesansom. Riječ renesansa označava preporod, novo stvaranje. Naime, to je vrijeme u kojem nastaju mnoga znanstvena djela, povijesna, književna, ali se jako puno gradi. Grade se prije svega, naravno, crkve, grade se i utvrde i dvorci, a zanimljivo je, prema ovome što vidimo, sam Karlo Veliki je jako volio raspravljati o filozofiji, o teologiji, o svim onim stvarima za koje je držao da su voljeli i sami Rimljani, želio se nadići, iako je sam bio, kao što rekoh, nepismen, iznad ostalih i dati što je veći mogući obol svojoj velikoj državi. Tada je također nastala i Karolinška minuskula, jedno od pisma koje će jako utjecati na europsku pismenost. Međutim, već ovdje vidite naznaku da nakon njegove smrti stvari neće biti dobre po Franačku. Franačka je slabila, njegovi nasljednici nisu uspjeli održati taj nivo, što zbog unutarnjih razloga, što zbog činjenice da su Europom harali na sjeveru Normani, odnosno Vikinzi, na istoku Mađari, a na jugu Arapi. Tu slabost, ta slabost će se na kraju pokazati kao jako, jako važna,
i na neki način će razoriti Franačku državu na tri manja dijela. 843. postignut je takozvani Verdenski ugovor ili Verdenski sporazum, po kojem će Franačka biti podijeljena na Zapadnu Franačku, Istočnu Franačku i Lotarevu državu. Ovo je dakle država za vrijeme Karla Velikog. Pogledajte koliko je zaista moćna. Vidimo dijelove, vrlo male dijelove Hrvatske, prije svega Istru i manji dio oko Zagreba. Vidimo isto tako manje dijelove današnje Španjolske i značajnije dijelove današnje Njemačke, kao i alpskih država, koje su bile pod njegovom kontrolom, a zanimljivo je, ista stvar je bila i sa Italijom. A pogledajmo što će se dogoditi nakon podjele. Zapravo, Zapadno Franačko carstvo će postati Francuska. Lotareva država ili Lotaringija će se s vremenom stopiti u talijanske države, ali i u ove ostale države oko Alpa, dok će Istočno Franačko carstvo postati nova moćna država već u srednjemu vijeku, u 10. stoljeću. To će postati Sveto Rimsko carstvo njemačke narodnosti ili Prvo njemačko carstvo, kojem će na tron zasjesti Oton I.